Amen. Bog se javi. Vaistinu se javi. Srećan i blagosloven ovaj praznik kada po drevnom običaju od vremena krštenja gospodnjega osvećujemo vode. Tako da sve novo osvećene vode, one postaju sastavni dio onih voda svete rijeke Jordana koji, u kojoj se krstio sam gospod, kojom se i mi krštavamo kada primamo vjeru hrišćansku, krštavajući se u ime Oca i Sina i Duha Svetoga i kojom vodom svetom blagosiljamo i domove svoje i osvećujemo srca svoja i duše svoje, očišćujemo od svake prljavštine tjelesne i duhovne, zadobijajući zdravlje, prosvećenje duše i tijela. Amin. Amin. Bog se javi. Vaistinu se javi. Jordane krštajušo sja tebje gospodi, trojičesko je javi sja poklonjenije. Vidjenje Bog glasi djetestvo vaše tebje, vozljubljena god ja sina ime čuja, i duhovinje golubinje, izvjesto vaše slove sve u